Mekki Torabi versus Semir Osmanagić. Iscjeditelji. Prije dva dana je u Sarajevo stigao marokanski iscjeditelj Mekki Torabi. Gospodin Torabi ordinira u Zetri kroz koju je prošlo više desetina hiljada ljudi. Zašto ste došli? Zašto me glava uvijek boli? Imam tu i nešto, išao sam Kosovo na pregled, da li će to šta pomoći, da neće. Sav narod ide pa ja krenu. Jel osjetite na sebi trenutno nikakvu promjenu? Ja ništa ne osjećam se. Evo sad sam vodu uzeo, sad sam bio šljine, rukovao se, to je sve. Koliko košta voda? Marka i 70. Ja ne, marka i po, marka i po, dvije paše. Po vašoj procjeni u ovih nekoliko zadnjih dana od kad ste ovdje, koliko je ljudi prošlo kroz Etru? Juče oko 10.000 ljudi, danas skoro duplo više. U podzemnim tunelima Ravne fondacija je za 2020. godinu pripremila dosta dodatnih sjedišta za meditaciju, tako da u ovom momentu kapacitet je više od 750 sjedećih mjesta. Gospodin Torabi nema vremena razgovarati ponaosob sa svakim od njih. On njima prenese dio energije. Međutim, kako oni da znaju da li se opet trebaju vratiti? Evo, mi uvijek spomenimo da svaki treba dođi što više puta. To je u njegov korist. Što više puta, svaki dan dolaziti. Postoji i razlog zašto određeni ljudi kada ne osjećaju ništa iznad megalita K1, K2 ili K3, postoji razlog što nešto ne osjećaju, vjerovatno su zablokirani, puno stresa, stresa način života i to je to, ali eto, sve se može riješiti. Bitno je samo da dolazi više puta iscjeditelji u liječilište, tunel Ravne i na piramide i To je već bi bilo bolje. Gdje najviše pomaže u stvari bioenergija gospodina Torabija? Karcinomi, ako su na početku, onda stvarno brzo može lečiti. Šećerni bolest, ako je na početku, ako je duže trajao, onda šećerni bolest može lečiti, ali treba malo duže vremena. A ima fantastični rezultati u epilepsije. Epilepsija stvarno dosta dobro leči i psihičkih bolesti. Evo koliko je primetio gospodin Mekki da je psihički bolest i strah postoji u Sarajevu. Najuvjerljiviji primjer su naše tuneli Ravne, gdje smo kroz 15 godina posmatranja, kroz naša svjedočanstva koje često snimamo, dokazali ne samo da ljudi liječe kod nas gripu, da liječe prehladu, da liječe infekcije, da liječe sinusne upale, već da prisustvo negativnih jona u kombinaciji sa energijama piramide stvaraju unikatne, jedinstvene uslove na planeti gdje dolazi do znatnog poboljšanja zdravstvenog stanja bez obzira koji zdravstveni poremećaj ili debalans imate. I to se odnosi ne samo na fizički aspekt, već i na mentalni aspekt. Kako se gospodin Torabi osjeća nakon seansi? Evo, kako se konkretno u Sarajevu osjeća? Kaže da ima dobra energija tu. Koliko ti pokazuje? 70. 70% ti je životna energija. Evo sad ću ja staviti. Pa nisam loš. Nisi loš, evo stavit ću ja sada. Koliko je meni? Svake čast. Pa je dobro, zato što sam stalno u prirodi. 95%. Zato što sam stalno izložen energiji bosanskih piramida. Za njega dobra energija, a pogotovo kad vidi ljudi stvarno treba pomoć, onda on je sretan. Mekki Torabi versus Semir Osmanagić. Iscjeditelji. Ova voda je jako važna u terapiji. Zašto? Jer gospodin Mekki kad nekom daje energije i kad odlaze ljudi odavde, nakon 150 metara od njega, energija se vraća. A kad energizira vode, energija ostaje u vode, vode ljudi uzimaju, piju 24 sata. Moja pretpostavka je da se tačno na sredinu između tri glavne piramide, sunce, mjesec, zmaj, u središtu tog trokuta nalazi veliko podzemno jezero, prostorije. I kada
spojite tri ljekovite vode, dobivate super ljekovitu vodu, umijete se, sve bolesti nestaju. Sve mi trnci nekih kradu ruke. Jeste bili unutra? Jesam. I kako se osjećate? Pa bolje. Koji je vaš problem? Kičma. Kičma sad bolje. Nisam se mogao savijat, sad mogu skroz. Mogu. Jeste kupili vodu? Jesam. Juče 4 litra kupio. Trebam opet sad da kupim. Čekam da dođe voda, nema vode, nestalo. Isto dolazim radi malasalosti, malo onako i tako. Sve u redu. Danas ste se rukovali s gospodinom? Jesam. I juče smo bili. Hoćete dolaziti svaki dan? Hoćemo. Sve mi trnci nekih kradu ruke. Vrlo brzo ćete osjetiti kao male trnce u prstima. Trnce, ili neko osjeti trnce? Trnci postaju sve jači. Bolje osjećamo energiju ovog bloka. Thank you.